Veliki pozdrav svima. Ja sam Dinka Barić, patronažna sam sestra, međunarodno certificirana savjetnica za dojenje i magistra sestrinstva. Dobrodošli na još jedan video i online podršku u dojenju u kojoj želim predstaviti rad i djelovanje međunarodno certificiranih savjetnica za dojenje. Tko su međunarodno certificirane savjetnice za dojenje, koja je njihova uloga i što one zapravo rade, kakva je danas situacija sa ovim zanimanjem u Hrvatskoj i kako i kada je najbolje pozvati i savjetovati se sa međunarodno certificiranom savjetnicom za dojenje. Međunarodno certificirane savjetnice za dojenje ili engleski skraćeno IBCLC, što znači International Board Certificate Lactation Consultant, je jedini zdravstveni djelatnik sa međunarodno priznatim certifikatom koji omogućuje kliničku skrb o dojenju. Savjetnice sa ovim certifikatom, odnosno sa IBCLC certifikatom, promiču, štite i podržavaju dojenje diljem svijeta. Njihova uloga i rad utemeljena je na znanstvenim principima i najnovijim znanstvenim istraživanjima i saznanjima iz medicine dojenja. IBCLC certifikat u svijetu smatra se zlatnim standardom u radu sa dojiljama. Važnost uključivanja IBCLC savjetnica pri skrbi glede dojenja i laktacije postala je danas standardna preporuka u naporima za poboljšanje promicanja, zaštite i potpore dojenja na lokalnoj, regionalnoj, nacionalnoj i globalnoj razini. Savjetnice za dojenje rade u raznolikim sredinama gdje se pruža zdravstvena skrb, uključujući bolnice, pedijatrijske ordinacije, ljekarne, zdravstvene fakultete, ginekološke ambulante, patronažnu službu. Međunarodno certificirane savjetnice za dojenje pripremljene su općenito za rad u svakome okruženju koje pruža potporu pri dojenju i njezi majkama, dojenčadi, djeci, obiteljskim zajednicama. Njihova najznačajnija uloga je promicanje dojenja, odnosno provedba aktivnosti za povećanje interesa za dojenje i potporu dojenju. IBCLC savjetnice podupiru dojenje i laktaciju, pružajući stručnu podršku majkama na njihovom putu zvanom dojenje. One svojim utjecajem i radom djeluju na povećane stope dojenja u dojenčadi, a time se utječe i na snižavanje zdravstvenih troškova koji su povezani s umjetnom prehranom dojenčadi. Kakva je danas situacija u Hrvatskoj? U Hrvatskoj od 2009. godine jednom godišnje se održava edukacija i moguće je položiti ispit za stjecanje ovog certifikata. Ova dodatna naobrazba košta. Znači, negdje oko $500 košta polaganje ovoga certifikata. A danas u Hrvatskoj imamo oko 28 međunarodno certificiranih savjetnica za dojenje. Nije lako, nije jednostavno i često puta i dobivanje, odnosno postizanje ovog certifikata ne znači da će biti verificiran i da će se taj certifikat vrednovati u sredini u kojoj taj zdravstveni djelatnik ili djelatnica radi. Stečeni certifikat ima i obavezu. Potrebno je obnavljati, odnosno recertificirati ga svakih 5 godina, bilo putem prikupljanja bodova kroz dodatne edukacije o dojenju ili ponovnim polaganjem ispita. Dakle, potrebna je i važna je kontinuirana edukacija i obrazovanje na području laktacije i dojenja svake IBCLC savjetnice za dojenje, što osigurava njezinu stručnost i kompetencije u pružanju podrške u dojenju. I to ih bitno razlikuje u odnosu na ostale pružatelje podrške u dojenju u zdravstvenoj sredini, odnosno u zdravstvenim institucijama. Majke se mogu suočiti i suočavaju se sa različitim poteškoćama
i u prvim minutama i satima i danima i tjednima uspostave laktacije. One mogu voditi borbu sa uspostavom dojenja, sa pojavom boli, gubitkom mlijeka ili njegovom manjom produkcijom. Majke zaslužuju kliničku podršku savjetnika koji razumije ove procese i koji može doista biti adekvatna podrška u takvoj situaciji. Kliničari najbolje osiguravaju kvalitetnu njegu kada imaju upravo kontinuiranu edukaciju o tome kako najbolje osigurati laktaciju i dojenje. Upravo zato su i IBCLC savjetnice najadekvatnije u pružanju podrške u dojenju i bilo bi idealno kada bi bile dostupne svakoj majci koja tijekom dojenja ima određene poteškoće u dojenju. Pozivam vas još jednom da se pretplatite na moj YouTube kanal. Ako želite, pošaljite svoje komentare i pitanja iz područja trudnoće, poroda i dojenja. Zahvaljujem vam se što pratite moj rad.